Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Društvena mreža. Već je njen današnji dio, posvetit ćemo temi Čovjek i svjetlost. Naime, u međunarodnoj smo godini svjetlosti, a mnogo je događaja ne samo u svijetu, nego i u Hrvatskoj, koji su posvećeni upravo toj temi. Središnji događaj u obliku simpozija prošloga tjedna u Zagrebu održan je baš pod nazivom i s temom Čovjek i svjetlost. Pa smo se i mi danas malo odlučili poigrati sa svjetlošću i njezinim različitim bojama u našem studiju. Hrvatsko fizikalno društvo i Institut za fiziku pripremili su svima zainteresiranima brojna predavanja i radionice kako bi na što zanimljiviji način objasnili i pokazali ulogu svjetlosti u našem svakodnevnom životu. Svjetlo preuzima apsolutno bitnu ulogu u našem doživljaju svijeta. Mi jako često prvo svijet oko nas vidimo, gledamo ga, upravo zahvaljujući svjetlu. Svjetlo također je kroz povijest i danas dalje zauzelo ogromnu ulogu u našem razumijevanju svijeta, njegovih zakonitosti. Upravo fizika je kroz stoljeća jako napredovala često upravo razumijevanjem svjetla, svjetlosti, što je svjetlo. Svjetlo, na primjer, je prisutno u otkrivanju zakona kvantne fizike, onoj dualnosti val čestica koja se prvo pojavila kod svjetla, bez čega ne bismo imali ništa od današnje moderne tehnologije, ni poluvodiče, ni elektroniku itd. Svjetlo također bilo bitno za otkrivanje drugu revoluciju u fizikalnim zakonima, teorije relativnosti, koja se dogodila zahvaljujući proučavanju fenomena sa svjetlom. I ta teorija relativnosti, koja danas nije samo puka zanimljiva teorija, nego na primjer se koristi svakodnevno u GPS uređajima, koje umeđu vremenu svaki od nas nosi u džepu u svom mobitelju, ne bi bila zamisliva bez svjetlosti. Svjetlost ne samo da je inicirala mnoga područja znanstvena u fizici, nego je ona i osnovni prijenos, dakle nositelj informacija i osnovni, dakle, motiv zbog čega se nešto proučava. Tako da recimo cijela područja koja proučavaju svojstva svjetlosti su zapravo dominantna, dominiraju u znanosti. Ali ne samo to, nego se svjetlost proučava u svojim temeljnim, dakle fundamentalnim svojstvima stalno. Praktički od kad postoji ljudska civilizacija, znači već i od stare Grčke, od kad su grčki filozofi davali svoje prve interpretacije svjetlosti pa do danas, provlače se razne teorije koje se kroz povijest modificiraju, ali se nekako svode se zapravo na nekakva dva tumačenja koja su i danas jednako tako, rekao bi, zastupljena. A to je, dakle, svjetlost kao nekakav fluid, kao val, i svjetlost kao čestica. I jednako tako je bilo, dakle, od stare Grčke, dakle, od atomista koji su tvrdili da je to roj čestica i, dakle, od platonista koji su tvrdili da je to zapravo, i Aristotela, naravno, kao glavnog zastupnika te teorije, da je to jedan fluid, tako i danas. Svjetlost je, čas pokazuje valna svojstva, čas pokazuje korpuskularna, čestična. I upravo se to jedno i drugo svojstvo zapravo proučava i koristi u razno raznim i eksperimentima, ali i u praktičnim upotrebama. Osvijestiti ulogu svjetlosti u našem svakodnevnom životu, cilj je Međunarodne godine svjetlosti, područja u kojima je svjetlost važna, u kojima se istražuje, zapravo su bezgranične i svuda su oko nas. Nije u pitanju samo znanost, nego i zabava i kultura. I današnji razgovor o svjetlosti započet ćemo iz znanstvenog pogleda, i to doktora znanosti Davora Gracina sa Instituta Ruđer Bošković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I doktora znanosti Nikše Krstulovića sa Instituta za fiziku. Dobar dan, dobrodošli. Doktore Krstuloviću, vi ste na simpoziju govorili da je svjetlost oruđe 21. stoljeća. Što bi to zapravo značilo? Pa dakle, 20. stoljeće bilo je vezano uz intenzivni razvoj mikroelektronike, dok se predviđalo će 21. stoljeće razvoj tehnologije u 21. stoljeću biti upravo moguća zbog uporabe svjetlosti u sintezi novih materijala i u razvoju novih tehnologija i u razvoju novih uređaja koje će moći donijeti mnoge informacije
o materiji koje su do sada bile nezamislive. O kojim područjima ste tada sve govorili u kontekstu oruđa 21. stoljeća? Dakle, što se sve i gdje može sa svjetlošću napraviti? Dakle, intenzivno se radi na razvoju atosekundnih rengenskih lasera koji će nam moći donijeti uvid u recimo gibanje elektrona oko atomskih izgara. Moći ćemo oslikavati sastavljanje i rastavljanje molekula. Moći ćemo pratiti i mnoge druge ultrabrze procese u prirodi, što je do sada zapravo bilo nezamislivo. I u nekom malom segmentu takvi uređaj koji će, recimo, stati na jedan optički stol, moći će u nekoj mjeri zamijeniti velike akceleratore, odnosno velike postrojenja takozvanih lasera slobodnih elektrona. S druge strane, svjetlost, konkretno laserski proizvedene plazme, omogućit će nam proboj i u razvoju mikroelektronike. Dakle, kada govorimo o fotolitografiji nove generacije. Budući da je klasična fotolitografija već pred nekih 5 do 10 godina dosegla limite u gustoći štampanja mikroelektroničkih pločica po jediničnoj površini, jel? Dok će uporabom laserskih plazmi kao izvora svjetlosti u vidu fotolitografije nove generacije te dimenzije moći biti smanjene za 10 do čak 20-30 puta. Pretpostavljam da sve ovo što ste sad nabrojili jeste između ostalog i sadržaj projekata i istraživanja koje radite na institutu. Konkretno s tim temama bavio se na svom postdoku dok sam bio u Irskoj, ali i mnoga znanja donio sam i u Hrvatsku. Dakle, mi na institutu koristimo svjetlost za naša istraživanja. Imamo nekoliko laboratorija, kao što su laboratorij za holografsku optiku, laboratorij za hlađenje atoma i molekula, tako da mogu slobodno reći da u ovom dijelu Europe proizvodimo najhladniju materiju na Zemlji. A samo ako se spustite dva kata ispod u laboratoriju za lasersku spektroskopiju, proizvodimo pak najvruću materiju u ovom dijelu Europe kad govorimo o laserskim plazmama. Atomi i molekule mogu se ohladiti na našem institutu na recimo mikrokelvine, dok s druge strane laserske plazme postižu velike temperature od nekoliko desetaka tisuća kelvina. Like, pa evo između ostalog i naši gledatelji, vjerujem da uopće ne razmišljaju o svjetlosti kao o energiji koja je potencijalno vrlo dobro iskoristiva, o energiji koja se širi prostorom u obliku fotona. Doktore Gracin, kad pogledamo u budućnost, kakav je potencijal i mogućnost iskorištavanja te vrste energije i pretvaranja recimo u električnu energiju? Pa ovako, očekuje se zapravo da se energija sunca koja se širi u obliku svjetlosti ili barem blizu energije svjetlosti zapravo pretvara u električnu energiju i tipičan instrument koji to radi je solarna ćelija koju možemo vidjeti na puno mjesta od parkirnih satova do krovova zgrada. I količina energije koju dobivamo na taj način od sunca je otprilike 10.000 puta veća od one ukupno proizvedene na Zemlji u nekom globalnom mjerilu. I zapravo sa dobrim načinom iskorištavanja od tih fotonaponskih solarnih ćelija se očekuje da mi zagrabimo dobar dio te energije i da ona čini otprilike pola ukupno proizvedene energije na Zemlji. I to u sljedećih nekoliko desetaka godina. I zapravo kad pogledate, ako se to ostvari, onda će nam Zemlja, uopće zgrade i društvo na Zemlji izgledati dosta drugačije nego danas. Ako uzmete koliko se energije izrači na kvadratni metar, to je otprilike 1 kilovat, neki prosjek na Zemlji, onda da biste dobili one megavate, gigavate, pentavate i koliko već treba, onda vam treba dosta velika površina. Da se očekuje zapravo da te solarne ćelije ne budu samo na izoliranim mjestima, nego da čine dijelove fasada, zgrada, krovove i tako dalje. I onda vam to radi jedan čisto novi pogled na arhitekturu, na urbanizam. A od inženjera koji se bave distribucijom električne energije se očekuju čuda, jer zapravo solarna energija je dosta oscilatorna tokom dana. Imate više u podne, manje ujutro. Zimi. Ali to je prostor da se razvije nekakva akumulacija koja se može poslije iskoristiti. Puno posla za različite inženjerske struke, a izgleda da će nam i
landscape ili, kako bi čovjek rekao, gradovi će nam izgleda dosta drugačije. Evo kako je lijepo da danas, iako je to nekad davno izgledalo kao znanstvena fantastika, razgovaramo o ovom načinu iskorištavanja svjetlosne energije. Nekad davno svjetlost je bila dovoljna i vrlo poželjna, tek toliko da ne bude mrak. Kako je zapravo izgledao kroz povijest razvoj svjetlosnih izvora, reći će nam akademik Goran Pihler. Dakle, svjetlost može biti koherentna ili nekoherentna. Za koherentnu znamo, to je vezano uz lasere. Lasere susrećemo svaki dan, ali svjetlost susrećemo od uvijek. Dolazi od sunca, pa onda smo sunce preselili i u druge prostorije preko zrcala, ali došlo je i do šumskih požara. Došlo je do prenosa svjetlosti od šumskih požara u pećine. Pa su to bili izvori svjetlosti u samoj pećini. Onda su nastali uljni izvori svjetlosti. Pa je na koncu bila i petrolejka. Pa je onda kasnije došlo i do razvoja drugih izvora svjetlosti. Sve do današnjih dana toliko buran, nevjerojatan razvoj svjetlosti do, recimo, visokotlačnih natrijevih svjetiljki, pa je došlo do nevjerojatnog zagađenja svjetlošću. To zagađenje se treba nekako otkloniti. U međuvremenu su izmišljeni i novi izvori svjetlosti koji se zovu danas svjetleće diode i one su, zahvaljujući otkriću poluvodičkog elektroluminiscentnog izvora u plavom području, postale i bijele ledice, odnosno bijeli izvori svjetlosti koji su toliko zahvatili u svakodnevno osvjetljenje našeg prostora i gradova i mostova, da su ljudi koji su to izmislili dobili Nobelovu nagradu iz fizike prošle godine. A razvoj izvora svjetlosti se nastavlja i danas. Nevjerojatnim koracima i mi želimo imati što bolje izvore svjetlosti, da budu što sličniji suncu i izvore svjetlosti koji će biti efikasni u tom smislu da ćemo trošiti manje energije za dobivanje što veće količine svjetlosti. Uvijek je ključ ta održivost, manje energije za što veći ili bolji rezultat. Međutim, kao što je akademik Pihler rekao, od nekadašnjeg mraka sad smo otišli u drugu krajnost, u možda previše svjetla i tako doveli i do svjetlosnoga onečišćenja koje djeluje na mnoge sustave u prirodi, ali i na ljudsko zdravlje. No kad gledamo na ekonomsku stranu, neisplativo je, jer zapravo sva ta količina svjetlosti koja nam je višak i onečišćuje, ujedno je i potrošen novac koji ne bi trebao biti. Dakle, doktore Gracin, spomenuli ste prije izjave akademika Pihlera solarnu energiju, odnosno na taj način proizvodnju svjetla. Je li ona ekološka? Bi li smanjila količinu ispuštenog CO2? Bi li smanjila i ekonomsku potrošnju? Pa ovako, upotreba solarnih ćelija je zapravo postala pomalo simbol za ekološki proizvedenu energiju. Vi stavite komad poluvodiča na svjetlo i on proizvede struju. Dakle, nema izgaranja fosilnih goriva, nema nikakvog micanja, ničega. Stavili ste na svjetlo i dobili struju. Tako da zapravo takav način nas rješava ono izgaranja fosilnih goriva i lokalnog zagađenja, da ne govorimo da smanjuje znatno emisiju CO2 i globalno zagrijavanje. Ali ono što još svi govore kao argument zašto se ne okreću toj vrsti izvora energije jest da je to još uvijek preskupo. Kako postići smanjenje cijene? To je istina. U ovom času je ta energija još uvijek nekoliko puta skuplja nego što se dobiva iz konvencionalnih izvora. Ali to kad gledate na skali nekakve evropske cijene solarnih ćelija, evropske cijene energije električne. Kad pogledate neka izolirana mjesta, onda je već sad u ovom času se može solarna struja koristiti. S druge strane, treba gledati možda malo i društveni aspekt. Naime, solarna energija je svima dostupna jednako, što recimo ne vrijedi za izvore nafte i recimo neke dragocjene kovine, pa treba gledati i takav aspekt. Osim toga, zapravo bi čovjek mogao razmišljati o tome da se zapravo cijena može spustiti
uz određene napore. Jedan od načina koji svi dobro razumijemo da se poboljša proizvodnja, da ona bude efikasnija, da se poveća skala. A drugi način je, naravno, ono što mi fizičari i znanstvenici radimo, pokušavamo povećati efikasnost solarnih ćelija. Ja vjerujem da će to, baš kao što ste rekli, samim širenjem, odnosno zakonima tržišta ponude i potražnje, doći do situacije koja je optimalna za potencijalnog investitora. Dakle, što će više ponude biti i što će biti više interesa, zapravo će biti i cijena ta koja će se morati nekako prilagoditi tome. Da, jedno ide za drugim. I zapravo mi na institutu Ruđer Bošković i na institutu za fiziku isto nastojimo doprinijeti razvoju solarnih ćelija. Znam da zajednički surađujete na nekim projektima. Koji su to? Postoje dva smjera koja nisu sasvim nezavisna. Jedno je razvoj nanomaterijala i raznih nanostruktura, a drugo je upotreba organskih materijala u kombinaciji s anorganskim. I na oba dva ta aspekta zapravo radi više grupa na Institutu Ruđer Bošković i na Institutu za fiziku. I mi međusobno surađujemo i naravno ima već nekih rezultata, ali međutim ti rezultati još nisu za neku ekonomsku eksploataciju. I zapravo nemamo u Hrvatskoj, ani malo širije, odgovarajuću industriju koja bi to mogla odmah konzumirati. To je najčešći problem, jer tu onda stane nekako fundamentalno istraživanje koje bi dalje trebalo biti primijenjeno, zato je potrebno gospodarstvo i industrija. Ali s druge strane, kad ili ako postignemo dobre rezultate, mi na neki način možemo kreirati i novu industriju, tako da se isplati raditi u tom smjeru i na jednom globalnom. Doktore Krstulović, upravo smo spomenuli suradnju s industrijom. Laser i primjena lasera je nekako jako promijenila znanost i svijet općenito. On je i takako primjenjiv u mnogim vrstama industrija. Kakva je tu mogućnost i potencijal? Pa najprije spomenuo još jednu ekološki prihvatljiv način dobivanja energije, a to je uz pomoć laserske fuzije, gdje se laseri koriste da se materija pak ekstremno zagrije i da dođe do procesa fuzije. Naravno, to je još daleko od nekog komercijalizacije, ali smo na dobrom putu da to zaživi možda kroz nekoliko desetaka godina. No što se tiče industrije, naravno da ona mora biti vođena znanstvenim okrićima i da je bolje da industrija i znanost surađuju. Tako da se laseri i općenito izvori svjetlosti u industriji mogu koristiti na dva načina, da li ili direktno, na primjer uporaba lasera za rezanje metala, za graviranje, za mapiranje, za kontrolu proizvodnje, kontrolu industrijskih procesa, pod one indirektne, gdje se industrija zasniva zapravo na otkrićima koje smo mi dobili uz pomoć lasera. Treba samo, nije tako mala i beznačajna riječ, ali samo treba ostvariti taj sljedeći korak, a to je suradnja industrije i znanosti, ne samo u ovoj temi i kontekstu energije koja dolazi iz svjetlosti, nego i u mnogim drugim područjima. Dragi gosti, hvala vam lijepa na dolasku u današnju društvenu mrežu, a priču o svjetlosti ćemo nastaviti, jer važnost svjetlosti se može sagledavati s različitih aspekata. Koliko je ona važna za dentalnu medicinu u idućim minutama reći će nam profesorica Zrinka Tarle sa Stomatološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Kao i u svim porama naših života, svjetlost u dentalnoj medicini je zapravo neizostavna i na prvi pogled čovjek ne može ni predočiti gdje joj sve koristimo. Nema grane dentalne medicine u kojoj ne primjenjujemo svjetlost. Dakle, u restorativnoj dentalnoj medicini, endodonci, pedodonci, ortodonci, protetici, oralnoj medicini, kirurgiji, parodontologiji, dakle svugdje. To su razno razni izvori svjetlosti, od halogenih polimerizatora preko super sjajnih svjetlećih dioda, plazma, lasera. Možda malo da budem sad jasnija. Znači, materijali za ispun koji se koriste, estetski bijeli materijali, kompozitni materijali, stavljaju se u usta u mekanom stanju, osvjetljavanjem svjetlom, oni postaju
čvrsti, otporni, estetski, onakvi kakve ih doživljavamo. Dakle, koristimo ih za ispune, za fasete, za krunice, za cementiranje tih krunica. Kod djece ih koristimo za pečačenje fisura. Zatim koristimo ih jako puno i u oralnoj medicini za terapiju afti, herpesa, nekakvih mukozitisa nakon radioterapije, kemoterapije, za koje kakva bolna stanja tipa zgloba, ne znam, idiopatske neke boli, neuralgije. Nadalje koristimo u kirurgiji za, kod recimo periimplantitisa, pa za nekakve kiruške zahvate. Dakle, iznimna je doista primjena za samu dijagnostiku, za dijagnostiku karijesa, za sterilizaciju, za dezinfekciju, kako je usna šupljina puna i bakterija i virusa i svega. Primjerice, lasersko ili plazma svjetlo djeluje i u tom segmentu dezinfekcijski, odnosno sterilizacijski. Za izbjeljivanje zubi, evo, doista je iznimno puno. Praktički sve što dotaknemo, sve na što pomislimo, tu se svjetlo kreće. Nema dana u stomatološkoj ordinaciji da ne posegne stomatolog za polimerizacijskom lampom ili za nekim drugim izvorom svjetlosti. Stomatološka, da tako kažem, znanost, ali i praksa svakodnevna ne bi bila moguća bez primjene različitih izvora svjetlosti. O tome će nam danas govoriti izvanredni profesor dr. Vlatko Pandurić, Stomatološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli. A s obzirom na to da je svjetlost i svjetlosna tehnologija itekako važna i za ostale grane medicine, među njima možda najprije asociramo na oftalmologiju. O tome ćemo razgovarati s našom gošćom, profesoricom Ivom Dekaris, Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci, ali i specijalne bolnice za oftalmologiju Svjetlost i članicom, suradnicom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Vi ste na simpoziju imali predavanje na temu svjetlost i oko, pa je to jedna od zanimljivih sigurno tema. Profesore Panduriću, prethodni razgovor završili smo s pitanjem potencijalne suradnje i obostrane koristi između, dakle, industrije i primjena lasera u našoj industriji. Kad je u pitanju primjena lasera u dentalnoj medicini, je li to sadašnjost ili još uvijek čekamo na budućnost? Pa ne, svakako je sadašnjost. Već dugo se mnogi od mojih kolega na stomatološkom fakultetu bave ispitivanjem i kliničkim i in vitro uvjetima kako se laser ponaša i što sve s njim možemo napraviti. Ali htio bih naglasiti da je laser samo jedan od dijela primjene svjetla u dentalnoj medicini. Naime, mi imamo već važnu ulogu svjetla i prije nego što smo bilo šta počeli raditi, ali mi moramo rekonstruirati razoreno tkivo osne šupljine na način da ona bude estetski prihvatljivo pacijentu, što je sve važnije danas. A estetika kreće od toga da moramo pogoditi boju zuba koju moramo rekonstruirati. A boja nema bez svjetla. Bez svjetla ne postoji. Rezultat, odnosno posljedica ponašanja zraka i svjetla na površini predmeta koje rekonstruiramo, daje boju koju mi vidimo. Profesorice Dekaris, isto pitanje, ali u vašem području, dakle, primjena lasera, ali općenito svjetlosnih tehnologija u oftalmologiji je nešto bez čega se zaista ne može. Ja mislim da prosječna ozbiljna očna bolnica danas može odmah zatvoriti svoja vrata ako isključi svjetlost i laser. Laser u oftalmologiji bi rekla da je i prošlost i sadašnjost i budućnost. Nema zapravo našeg posla bez lasera. I ona je jedna od najstarijih zapravo grana u medicini gdje se počeo koristiti laser je oftalmologija. Već 60. godina prošlog stoljeća se počeo koristiti u liječenju dijabetičke retinopatije, bolesti koja zahvaća stražnji dio oka i zahvaća dijabetičare, znači jednu bolest koja je danas u ekspanziji i koja sve veći broj ljudi zahtjeva takav oblik liječenja. Znači, to je nekakva prošlost. Današnjost je, osim toga, argon lasera koji se primjenjuje kod dijabetičara, koristi se još jag laser, diodni laser, excimer laser, femtosekund laser. Nije uopće bitno te novije generacije lasera koje se primjenjuju u različitim dijelovima oka, od prednjeg dijela oka, gdje je takozvano lasersko skidanje dioptrije gotovo svakome poznato, gdje se liječe refraktivne greške tipa dalekovidnosti i kratkovidnosti. Zatim se koristi ambulantno u liječenju glaukoma, teške bolesti oka. Koristi se u liječenju mrene, znači danas već nove generacije umjesto ultrazvuka koji se sad koristi kao klasika operacije mrene, razvija se i laserska tehnologija kako bi se mrena odstranjivala pa do straga.
No prije te prakse sve nekad davno bilo u laboratorijima znanstvenika i temeljilo se zapravo na nekakvim početnim istraživanjima. Na kojim ste vi sve projektima surađivali s fizičarima i koje su sve ideje onda bile kao plod te suradnje? Ima toga stvarno jako puno. Cijela suradnja je počela još u ranim 90-im gdje je profesorica Tarle surađivala s akademikom Pihlerom na novim mogućnostima osvjetljavanja ovih bijelih materijala estetskih koje zovemo kompoziti za rekonstrukciju krune zuba. I nekako je to pokazalo jako, jako dobre rezultate. Stvarno, eto, spletom okolnosti se nisu iskomercijalizirale koliko su se trebale, ali stvorena jedna baza, stvorena jedna suradnja sa fizičarima koja i dan danas traje. Radili smo ispitivanje ponašanja materijala prilikom osvjetljavanja, jer ti kompozitni materijali pod utjecajem svjetla prelaze iz plastičnog stanja kojem mi unosimo materijale u ispreparirane kavitete u kruni zuba, ih moramo stvrdnuti svjetlom da bi mogli raditi ono zbog čega ih u principu u zubi stavljamo. Pa smo mjerili ponašanja prilikom procesa srnjavanja holografskom interferometrijom pa digitalnom holografijom, gdje smo pokušali numerički nekako pokazati koliko se skuplja ponašanje, koliko je distribucija stresa koja nastane stvrdnjavanjem kompozitnog materijala, kako se on prenosi na krunu zuba. Zatim je rađena transmisija, također ispitivanje u pripremi ispitivanja transmisije, gdje će se materijal kako se crnjava mijenja i svoja fizička svojstva i drugačije provodi svjetlost, pa se prema sposobnosti transmisije mjeri koliko se on dobro stvrdno. Jako puno. Ali sad ovaj vizualni dio o kojem govorite zapravo ne bi bio nekakav bitan rezultat da nema oka. Da. Dakle, profesorice, oko je toliko, da, toliko je fascinantan organ, oko, jer 90% informacije primamo preko njega. Kako oko razaznaje svjetlost i što sve zahvaljujući tome mi možemo? Pa eto, zapravo se kaže da mozak vidi, a oko gleda. Oko je zapravo nešto kao paralela kameri koja stvara sliku koju će onda mozak interpretirati. Kako se to odvija? Kad mi gledamo predmete oko sebe, oni ili apsorbiraju ili reflektiraju svjetlosne zrake i onda ih naše oko prima. Prvo prolaze kroz rožnicu, kroz prednji prozirni dio oka koji je kao jedan poklopac na satu. Tamo se već počinje lomiti zraka svjetlosti. Zatim prolazi kroz leću oka koja ima mogućnost, koja je jedan pomični dio oka koji u mladim godinama omogućuje i fokusiranje, tako da dobro vidimo i daleko i blizu. Iznad 45. 50. godine života tu malo počinju mali problemi s tim fokusiranjem i zatim se prelome zrake svjetlosti u idealnoj situaciji, to jest u situaciji u ljudi koji dobro vide, na mrežnicu. Mrežnica je stražni dio oka koju grade fotoreceptor ili primatelje signala i tu sliku koju smo negdje vani vidjeli, ona se zrcalna slika toga obrnuta na mrežnicu fokusira i onda se odašilju signali u mozak. Mozak zapravo interpretira to što vidi. Jedan od razloga zašto se slika pretvara u nejasnu i zašto ne vidimo dobro, i sami ste spomenuli, dakle iznad 45. Da, jedan od čestih razloga. No, koji su sve razlozi nedovoljno dobrog vida, da tako kažem, ili nedovoljno dobre funkcije oka? Eto, najčešći razlog je, naravno, to svi znaju, ljudi koji nose naočale. Oni mogu biti ili kratkovidni, miopi, ili dalekovidni, hiperopi, ili imati astigmatizam. Što se onda dešava? Ova pravilna priča o lomu svjetlosti na idealno mjesto, u centar za vid, se ne dešava na taj način, nego recimo u kratkovidnog oka, koje je obično nešto duže i veće od običnog oka, ne izgleda kao kugla nego kao jaje, se prelama zraka svjetlosti ispred retine i ne vidimo bistro. Kod dalekovidnih obrnuto, negdje iza retine, opet ne vidimo bistro. Ali astigmatizam je zanimljiv. Astigmatizam je još najzanimljiviji, recimo, oblik. Astigmatizam je oblik dioptrije na jednom mjestu, individualne dioptrije, to jest zakrivljenost rožnice ili prednjeg dijela oka koji izgleda kao globus nije jednaka na svim meridijanima. I onda ako želimo korigirati takav oblik vida, treba zapravo popraviti refrakciju na jednoj osovini. Ali to se onda ne radi kao u slučaju kratkovidnosti ili dalekovidnosti laserom, nego na neki drugi način. Može se i laserom. Znači prva stvar je nošenje naočala, sasvim adekvatno koje sa time zadovolja, nošenje kontaktnih leća ili korekcija vida laserom. Tu se primjenjuje Excimer laser za sva tri oblika poremećaja vida, i kratkovidnost, i dalekovidnost, i astigmatizam se može efikasno riješiti laser. Zanimljivo je zapravo kad vi govorite to, meni prvo pada na pamet zaključak da svi problemi koje imamo sa svjetlošću opet se rješavaju
svjetlošću, odnosno tehnologijom svjetla. Nekako je to i uzrok i posljedica, odnosno i rješenje. Sve možemo unutar točno toga... Tako, vrtimo se malo u krug. Ono što trebamo korigirati, opet koristimo jedan oblik svjetlosti da bi onu vidljivu zraku svjetlosti doveli na pravo mjesto i da osoba dobro vidi. E, a kako je to u dentalnoj medicini, profesore Panduriću? Vi ste već nabrojili neke od mnogih stvari koje danas ne možemo spomenuti, gdje se laserska i svjetlosna tehnologija koristi. Što vidite u budućnosti? Koje je to područje dentalne medicine gdje bi mogao biti sljedeći veliki iskorak? To je dosta teško reći s obzirom da nema područja dentalne medicine gdje nemate svjetlost. Konkretno vidim da je fokus na laserima, iako ja osobno ne radim puno sa laserima, nije to područje moje rada. Jako intenzivno se rade ispitivanja na našem fakultetu gdje je i koje su granice i mogućnosti njihove kliničke primjene. Ono što bi ja rekao, možda bi se osvrnuo na nedavno riječi ministra Mornara, gdje je rekao da želi komercijalizaciju znanosti. Tako da mislim, ne u tom ružnom segmentu, nego mislim da će najveći iskorak biti u tome da će sva ta tehnologija koja je danas još uvijek nekako nezgrapna, skupa, postati jednostavnija, da će se puno širu primjenu imati, da će praktički svakodnevno u ordinaciji postojati uređaj koji će biti multipraktički, praktični, znači da će moći raditi više namjenskih stvari odjednom, jer danas imate lasere koje već rade i meka i tvrda tkiva, znači njihovu kiruršku obradu ili manipulaciju na tim tkivima. Zatim stimulacijski laseri, recimo kod nekakvih željezda koje loše luče slinu ili tako da je. Dakle, mislim da će nama u najbliže budućnosti ići tu komercijalizaciju lasera i svih izvora svjetla koje mi koristimo, da nama rad bude ugodniji, brži, predvidiviji, isplativiji, jeftiniji. Kad već spominjete da vama rad bude ugodniji, ja znam da je mnogim pacijentima najveća nelagoda od zvuka one bušilice ili brusilice, ali i tu već postoji laser koji onda može zamijeniti to. Da, postoje tipovi lasera koji danas svojim mogu biti pulsni ili kontinuirani, koji imaju takvu valnu duljinu koja ima toliku snagu da mogu razoriti krunu zuba, odnosno mogu raditi preparaciju kaviteta koju smo mi nekad radili i danas još uvijek uglavnom radimo sa brusnim tijelima i mašinama za brušenje. I u tom koraku ispitivanja idu, znači da on postane jednostavno što manji dimenzijski, da to sve skupa bude što praktičnije i što lakše. Tako da čeka nas svjetlo. Bi bilo i bezbolno. I kad bi bilo bezbolno. Mislim da nas čeka svjetla budućnost. Odlično. Profesorice, moramo još i mi dati savjet za kraj vezano uz oči. Koji izvor svjetlosti loše utječe na oko, odnosno gdje nam sve prijete opasnosti? Stalno govorimo o laseru. Djeca često imaju u rukama onaj laser ili pointer, pokazivač kojim se igraju. Recimo, upere li to nekome u oko, je li to štetno? Je, to je štetno i iako postoje brojne upozorenja, mislim da se nekad i nekritično. To se prodaje na svakom kutu, po plažama, sve se nešto svijetli, laser super izgleda, djeca vrište, daj mi to kupi. Primjena, iako proizvođači pišu eksplicitno da je ta laserska zraka ovakve i onakve snage, direktni uperi takav oblik pointera lasera u nečije oko i pogoditi retinu, znači oduzimanje života tom dijelu retine ili stražnjeg dijela oka. Dakle, znači, naravno da to oprezan. Nije preporučivo i treba biti oprezan. No, ponekad i premalo ili nedostatak svjetla zna štetiti oku, jednako kao možda i previše svjetla. Često nam roditelji znaju govoriti, pa upali se svjetlo, ovako si umaraš oko, je li to točno? Pa mislim da tu ima više nekakvih ovako priča iz povijesti. Naravno da je bolje čitati pod optimalnom rasvjetom. Treba imati u vidu i činjenicu da koliko mi svjetla zapravo u našem oku možemo doživjeti i kako dobro možemo vidjeti, ovisi o dobi. Znači, starija osoba normalno, osoba od 70 godina vidi otprilike kvalitetu slike i intenzitet svjetla kao osoba sa 25 koja nosi srednjeg zatamnjenja sunčane naočale. Znači, iz dobi naša prodor svjetla u oko je manji i zapravo vide stvari starije osobe mutnije. Dio je i toga u cijeloj priči da se njima zaista čini da malo dijete ili neko ne vidi dovoljno dobro. U tim godinama zapravo percipiraš puno bolje svjetlost. Hvala vam lijepa na dolazak u današnju društvenu mrežu. Zanimljivo je bilo čuti sve ovo od vas, dakle svjetlost i svjetlosna tehnologija u vašim područjima djelovanja. A vjerujem da će biti i vama, dragi gledatelji, zanimljivo ono što o svjetlu imamo reći u nastavku emisije. Naime, igra svjetlosti
u grafičkoj i likovnoj umjetnosti, pa sjetite se samo chiaroscuro, dakle igra svjetla i sjene, koliko je važna u likovnoj umjetnosti, jest jedna od zanimljivih tema, a predavanje na temu o grafičkoj i likovnoj umjetnosti i svjetlo na simpoziju Čovjek i svjetlost održao je profesor emeritus Vilko Žiljak. Razvili smo novu klasifikaciju bojila i boja u smislu da ih možemo promatrati u nekoliko različitih spektra. Znači, nešto što vidimo i nešto što se mora instrumentalno gledati. Znači, mi svaku sliku možemo promatrati drugim instrumentima, kao na primjer rengenom, ultravioletnim instrumentima, infracrvenim kamerama i pronalaziti i tražiti što ima specifično. Kad smo ustanovili boje da imaju svoje specifičnosti prije nek dođu na platno, onda smo rekli, pa dobro, idemo sad razdijeliti boje tako da neko može slikati dvostruke, trostruke slike, znači da se neka slika samo pripremi za instrumentalno gledanje, samo za očale, samo za filtere koje stavimo na očalima, na jedno oko stavimo, na drugo ne, pa ćemo vidjeti da postoje na platnu dvije potpuno odvojene slike. Jedna slika koja nije za vizualno, može biti potpuna intima slikara, slikarice, nešto što ona nikad ne bi pokazala, osim za one sladokusce koji vole slikarstvo. To isto i u grafici. Znači, možemo napraviti razdiobu boja i tada nanašati na knjigu, na grafiku, u novine, ne? Nešto što se tek mora vidjeti posebnim načinom gledanja. Mislim da je to budućnost slikarstva, a najteži problem će biti restauratorima slikarstva. Će morati i oni tada restaurirati slike na način kao što ih je i umjetnik zamislio, ne samo za vizuelno, nego i za ostale spektre u kojima je radio. Područja važnosti svjetla tijekom procesa stvaranja u umjetnosti, pa tako i u grafičkom dijelu, prelazimo na jedan vrlo zanimljiv segment, čini mi se nedovoljno prepoznat u našem društvu, a to je svjetlost koja može naći vrlo lijepu primjenu i u kulturi, u osvjetljavanju različitih znamenitosti u gradovima, sakralnih objekata. O tome iz svog dugogodišnjeg iskustva može nam mnogo toga reći gospodin Josip Ušaj, diplomirani inženjer elektrotehnike, koji je stručnjak za scenarije, svjetla i autor studije rasvjete grada Zagreba. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našao. S obzirom na to da smo danas govorili pri početku emisije i o svjetlosnom onečišćenju, kako dizajn svjetla i dobro postavljena umjetna rasvjeta može pomoći u gradu naročito, odnosno smanjiti tu količinu svjetlosnog onečišćenja? Dobro, najprije bih komentirao tu složenicu svjetlosno onečišćenje. Neko to čak zove svjetlosno zagađenje. Uh-huh. Nekad smo to zvali ograničenje od blještanja. To je puno podesnije. To je puno jasnije, imam pravo. Puno je jasnije, naravno. Ja mislim da se oko toga previše prašine diglo. Naravno, treba voditi računa o tome. Ali to nosi neku štetu. Naime, ako potpuno zatvorimo svjetlo, a neke preporuke su takve, u vrijednim ambijentima nestati će volumeni. Uh-huh. A upravo je težnja da u najvrijednijim gradskim prostorima istaknemo vertikale. Jer mi sa javnom rasvjetom osjećavamo horizontale. To je funkcionalna rasvjeta i nužno potrebna. Ali nije i estetska. Ali nije estetska. Uh-huh. A sa ovom spomeničkom rasvjetom, ja je volim nazivati akcentnom rasvjetom, naglašavaju se i vertikale. I tako dobijemo treću dimenziju. Nažalost, vi ste nešto natuknuli, to je kod nas marginalizirano. Apsolutno je marginalizirano. Ne trebate ići daleko dalje od Zagreba. Vi Zagreba ne možete postati nijednu noćnu razglednicu kakvu možete postati iz Pariza ili Rima. Prema tome, tu smo na samom početku.
Koliki je izazov, evo već desetljećima radite taj posao, zapravo bih rekla to je umjetnički posao, koliki je izazov u osvjetljavanju i isticanju na pravi način takvih monumenata, pa čak i sakralnih objekata, ali mnogi upravo od tih su i pod zaštitom kao spomenici kulture, pa tim više možda ih čovjek treba istaknuti na pravi način. Koliki je to izazov? Dajte, to je to je najprije izazov, a onda postane ovisnost. Da bi na jednom skupu jedan uvaženi stručnjak je rekao, odnoseći se na rastu spomenika kulture i vrijednih ambijenata, da je znanje u Luksima nužni minimum. Bio sam na početku tada. Kad sam malo sazrio, ajmo reći, u struci, bio sam silno znatiželjan doznati šta to znači i više. Pa sam na jednom drugom stručnom skupu jednog eminentnog stručnjaka upitao kako ću prepoznati da sam ušao u tu struku. On mi je na to odgovorio, kad budete vidjeli osvjetljeni objekat koji još niste osvjetlili. Ja sam već tada to vidio, ali mu nisam rekao da ne ispane da se pravi važan. Znači, vi svakodnevno hodajući promatrate na drugi način, ili da tako kažem drugim očima, drugu percepciju imate svega oko sebe nego prosječan šetač po gradu. Da, ali kažem, dobio sam odgovor šta to je. Međutim, teško je slijediti to u jednom društvu koji to ne prepoznaje. Znate, to najčešće marginaliziraju neke struke koje se naslanjaju na svjetlotehniku. Koje su to? Urbanisti i još više konzervatori. Oni ili ne participiraju, a to je zadatak koji se mora rješavati interdisciplinarno. Ja kad god nešto riješim, idem na raspravu, jer je to pošteno. Jer prava grada da štiti svoje vrijednosti su iznad bilo kakvog autorstva. A tko je arbitar u toj raspravi? Da, a gledajte, ko je arbitar u toj raspravi? Najčešće su konzervatori i najčešće kažu nikad tako nije bilo. I tu se završava priča. Malo ko me pita da objasnim kako će to izgledati. U Hrvatskoj me to niko nije pitao. U Sloveniji da. Jedno sam vrijeme u Sloveniji radio koliko i u Hrvatskoj. Nikad sa konzervatorima nisam imao problema. U Hrvatskoj. Ali moramo reći da ste u Hrvatskoj radeći i za sad već dvije izložbe pokazali u gradu Zagrebu, dakle izložbe Svjetla spomenika. S kojim ste dijelom Hrvatske počeli? Gdje sad radite? U kojem dijelu? Na čemu? Počeo sam jedne davne godine, nećemo reći koliko je to davno, počeo sam sa Hvarom. Osvjetio sam Hvar. To je bio prvi integralno osvjetljeni grad u Hrvatskoj. I dobio sam zato dvije nagrade. Jedna je bila novčana, simbolična i dobio sam dokumente, preporuke za specijalizaciju, bio sam u Engleskoj. I na jednom stručnom skupu je to bio proglašen najljepši osvjetljenim gradom u tadašnjoj državi. Tako sam počeo. A gdje sam sada? Sada radim u jednom izuzetnom gradu. Jednom gradu koji me oborio s nogu. To je Varaždin. Radim na rasvjeti povijesne jezgre, javnoj rasvjeti, i na spomeničkoj rasvjeti imam preko 25 spomenika kulture, među kojima je sjajni stari grad. Vjerujem da ga poznate. Teško se odlučiti da li je ljepši izvana ili iznutra. I još jedan mali gradić, ali izuzetno šarmantan, Ozalj. Jesu li to zahtjevni projekti? Bez obzira što govorite mali gradić, je li taj projekt ipak zahtjevan? Vrlo je zahtjevan. Zašto? Jer ima jedan vehementni objekat, a to je stari grad Zrinskog frakompana, koji ima izuzetno razigrane plohe, vanjski plašt, imaju razigrane volumene u unutrašnjem dijelu
imaju zrcalnu sliku u kupi, sjajno izgleda, imaju još nešto što je raritetno, ja bih rekao, u Hrvatskoj. Imaju hidrocentralu koju oni zovu Munjara. Kad vi hoćete, ako hoćete, vidjeti hidrocentralu neku, onda morate otići u neku pustopoljinu, je li tako? Ovdje je u srcu grada hidrocentrala. Kako to osvijetliti? Evo, ja pokušavam si predočiti tu sliku. Sad ste mi, da, vidim da dobro i brzo razmišljate. Ovako, zašto je ta hidrocentrala važna? Ona je u srcu grada. A osim toga, što je vrlo važno, ona je spomenik kulture. Izgrađena je 1911. I tu se događa jedno čudo na koji smo se davno naviknuli, a ne bi trebali. Tu se pretvara energija vode u električnu energiju. A ja sam se malo poigrao riječima, pa sam negdje napisao da se voda pretvara u svjetlo. Kad sam to ispričao gradonačelnici Ozlja, jednoj sjajnoj osobi i vrijednoj, onda su oni došli na ideju zašto se to svjetlo ne bi vratilo simbolički. Pa smo napravili krug. Voda se pretvara u svjetlo, sad ćemo osvjetiti Munjaru, pa će se svjetlo vratiti natrag, upozorit će na jedno tako. Evo jedne lijepe priče. Jedna lijepe priče za vas. Malo smo prekasno došli u kontakt. Ova priča išla apsolutno u kontekst ove 2015. svjetske godine svjetla. Nije kasno. Tek smo u desetom mjesecu, još ćemo stići. Već ste rekli kakav je trenutni odnos prema struci, odnosno kakva je suradnja ili nesuradnja s drugima koji se naslanjaju na ovo što vi radite. Ali kako vi vidite budućnost ovoga što vi radite? Te struke. I vaše kolege u svijetu. Gledajte, ja sam predugo očekivao da će to nekako se prepoznati, znate, i priznati. Nije se dogodilo. Pa ako se nije dogodilo, ja sam s ovom izložbom zaokružio 40 godina rada na rasvjeti spomenika kulture. Pa ako se ništa nije pomaklo u 40 godina, bilo je toliko ružnih, ja ću vam ispričati vrlo kratko, najružnije. Napravio se jedan, ja se osim rasvjete eksterijera bavim u interijeru rasvjete sakralnih prostora, jer oni su pravi poligon, vrijedne, pazite, govorimo vrijedni, ja sam rasvjetljavao sve naše katedrale. Rasvjeta interijera crkva je izuzetni poligon za dokazivanje velikih mogućnosti artificijelne rasvjete. Jednu sam takvu crkvu isprojektirao i nazvala me konzervatorica iz jednog zavoda, neću reći kojega, i rekla, ja se s nekim stvarima ne slažem, ja kažem, obrazložite mi zbog čega se ne slažem. Ona je odgovorila, nije moje da obrazlažem, nego da zahtijevam. Ali ja vam moram reći nešto, evo sad na kraju razgovora, da sam uvjerena, metaforički rečeno, da smo ovim razgovorom i ovom emisijom danas ipak izašli iz sjene s vašom strukom i da smo vas sad doslovno pod ovim svjetlima naših reflektora stavili u fokus mnogih onih koji su to sad čuli i gledali. A budući da je neradni dan, mnogi su pred televizorima. Pa dozvolite mi samo jednu rečenicu još. Može. Da napravim paralelu, ja u Sloveniji radim puno bez incidenta, nikad nisam doživio incident. Na jednom mom predavanju koje su me organizirali konzervatori u Ljubljani, jedan gospodin koji je to vodio predstavio. Predstavio me kao osobu koja se bavi rasvjetom vrijednih primjeraka graditeljske baštine, da time upozoravam na iste, ali i na njihov trud da ih očuvaju. To mi u Hrvatskoj niko nije rekao. On je u jednoj rečenici sve rekao. Točno. I drago mi je da ste tu rečenicu izrekli i očekujemo nakon ovog razgovora s vama u današnjoj emisiji Društvena mreža, koju smo skoro cijelo posvetili svjetlosti, da će biti priznanja i reakcija na ovo što je gospodin Uše rekao. Vama zahvaljujem na dolasku danas u emisiji. Hvala. A sad je vrijeme za još jedno izdanje Prometeja.